u tijelu majke trebamo čuvati i štititi kao naše najvrijednije bogatstvo. Život je temeljno ljudsko pravo. Osamnaestog dana od začeća nerođenom djetetu kuca srce. 42. dana zabilježeni su moždani valovi. 52. dana dijete zijeva i štuca. U osmom tjednu svi organi funkcioniraju. 9. tjedna dijete ima otisak prsta. U 10. tjednu osjeća bol. U 12. tjednu se smije. Potresna je činjenica da dijete kod pobačaja osjeća veliku bol. U Hrvatskoj se dnevno obavi približno 20 pobačaja. U Splitu je broj beskućnika u porastu. U samo jednom staračkom domu ima 60 osoba koje nitko ne posjećuje. Domovi za napuštenu djecu su krcati. Štitimo život svakodnevno i u svim njegovim fazama. Pružimo ljubav i pomoć ljudima oko sebe. Ne bojte se govoriti jasno i glasno znanstvene činjenice o životu. Na poslu, u školi, fakultetu, s prijateljima, u obitelji. Jedna vaša rečenica može spasiti nečiji život. Ne bojte se. Sjetit će se dite, tvoje duše Splite. Reće tebi hvala, ta stvorenja mala. Volit će te smijon, branit će te tilom. Kad im ljubav dadeš, vrnit će ti znadeš. S tobu čvrćom srićom, zagrijaja vrićom.